desit će se promjene, totalne i apsolutne promjene. Allah subhanahu wa ta'ala o tome na više mjesta u Kur'anu govori. Neće nastupiti smak svijeta dok Allah ne kaže meleku Israfilu koji drži rog naslonjen na svoje usne i pogled usmjeren prema aršu i uho načuljeno i čeka da mu se kaže budi i da puhne. Neće nastupiti smak svijeta dok se prvi put ne puhne u rog. A kad se prvi puhne u rog, ovog svijeta će nestati. Zemlja će se zatrest, planine pokrenut, raspast, nebo napuknut, raspuknut, počet polako da se guli, zatim ogulit, sunce sjaj izgubit, zvijezde popadat, vrijeme, voda ili mora eksplodirat, pa se vatrom ispunit i sagorjet. Allah subhanahu wa ta'ala će umeđu vremenu uzet zemlju, pa je u svojoj šaci stisnut, zatim je smotat i uzet nebesa, pa ih smotat kao što se mota list papira, jer kad prvi put se puhne urok, kao što Allah kaže وَنُفِحَ فِي السُّورِ فَسَائِقَ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ إِلَّا مَنْ شَاءَ اللَّهِ. Urok će se puhnut, pa će pomrijet svako koje je na nebesima i na zemlji, osim onaj koga Allah izuzme. Svi će u tom momentu biti mrtvi. Svi osim koga Allah izuzme. Ostaće gospodar svjetova, kako je muslimovom sahihu došlo između ostalih mnogobrojnih predaja na ovu temu, da će smotat nebesa u desnu ruku, a zemlju u lijevu ruku. Zatim će protresti i reći Enel melik, ja sam pravi vladar. Enel džabbaruna, enel mutekebirun. Gdje su silnici, gdje su oholnici? I neće imati ko da mu odgovori. Svi će biti mrtvi, kao što je došlo u vjerodostojnom hadisu od Ebu Hurere, u sahihu također, 40 nečega. Pitali Ebu Hurere dana, kaže ne mogu reći. Ne zna, zaboravio, nije čuo. Sedmica, kaže ne mogu reći, mjeseci ili godina ne mogu reći. Jer kako je već dana, mjeseci i godina. Pojenta je da će 40 nečega. Moguće i godina, moguće mjeseci i dana, nije bitno određeni period. Će svi biti mrtvi.